manjine. Hoćete li vi glasovati onako kako po prijedlogu kluba nacionalnih manjina? Za mene je to stvar vrlo jednostavna. Je li nacionalne manjine pripadaju većini ili manjini, ili oporbi? Gdje pripadaju? Ako pripadaju većini, onda oni imaju u tom odboru tri glasa. Oni se ne biraju iz oporbe. Gdje pripadaju? A ako pripadaju većini, onda neka ih većina predloži, neka ih većina bira. Većina su trenutno HDZ i DP. Završena priča. Nemam ja o čemu tu raspravljati. Samo neka se više izdefiniraju gdje su. Zato smo i rekli, da su dualni. Dobro, u svakom slučaju nadam se da će glasanje o tom predsjedniku tog odbora doći na plenarnu sjednicu. Glasite svi, postoji nepisano pravilo, kvote su dogovorene, koga se predloži, podupire se. Neovisno o tome je li vladajući ili je oporba. Dođe li prijedlog Milorada Pupovca na čelu odbora za ljudska prava i prava nacionalnih manjina kao prijedlog kluba nacionalnih manjina na glasanje na plenarnu sjednicu? Želim čuti gdje su? Želim čuti da se sami opredijele jesu li u vlasti ili oporbi. Ne možete sjediti na dvije stolice. Dakle, oni se prvo trebaju opredijeliti jel oni pripadaju oporbi ili oni pripadaju vladajućima. Gdje su oni? Pa ne možete se pravi blesavi. E ako se priklone, odnosno definiraju da jesu vladajući, a jesu vladajući, pa nek onda većina glasuje za njih, vladajuća. Pa ćemo eto vidjeti. U dijelu iz oporbe ne vodi oporba, ima mjesta u zavodnju. Ma nemojmo se zafrkavati. Dakle, postoje samo dvije opcije. Ili ste oporba, ili ste vladajući. Moje pitanje je su li vladajući ili su oporba. Pa ne možete biti jedno i drugo ili ne biti ništa. Ako niste ništa, onda niste u Hrvatskom saboru. Ako su vladajući, neka vladajući glasuju za njih. Što ćemo mi kao oporba glasovati za njih? Neka vladajući glasuju za njih. Ako su vladajući, a jesu. Pa eto, jedan lijepi demokratski trenutak za DP i HDZ. Da te glasuće biti suzdržan. Nemamo što glasovati za to. Što ćemo glasovati? Dobro, kad budete glasovali o predsjednicima odbora i primjerice dođe prijedlog kluba nacionalnih manjina, da je netko iz SDSS-a, uzimo primjerice Pupovac ili bilo tko drugi, on njihov kandidat za predsjednika. Neka se prvenstveno izjasne pripadaju li vladajućima ili oporbi. To je prvi korak. Ako pripadaju vladajućima, onda će ih podržati HDZ i DP. Kao što sam vam rekao, što se tiče oporbe, potom. Nemamo mi o tome što glasovati. Općenito. Ali nemamo o tome što glasovati. Vi govorite o demokratskom običaju, ali ovdje se više ne radi samo o demokratskom običaju, nekakvoj uobičajenoj proceduri. Ovdje netko se pokušava izmotavati da je on branik domoljublja, jedna određena politička stranka. I oni kao nisu ničim uprljali svoje ruke i ostalo, pa evo, oni su vlasti, neka sami sa svojim partnerima, koji im navodno nisu partneri, neka se izdogovaraju gdje su. Ali na dvije stolice, glede nas, neće biti. Mi ćemo to izvesti na čistice. Dakle, dosta je nama licemjerja u ovoj priči.